A prije toga, 40-ak godina, bio je veliki zaštitnici naših emisija, projekata i svojih suradnika, prije svega od političkih i ostalih zagađenja medijskog prostora. Bio je apolitičan i human, bio je pošten i jednostavan, ljudi su mu vjerovali. Dugo sam sa Sašom dijelio taj zajednički prostor, bio sam dugo u tim medijima, ali osim njega, niti u životu, niti u realnosti, niti nas koja je uspjela napraviti intervjue sa toliko lepezom različitih i važnih ljudi. Sa predsjednikom Sjedinjenih Država Richardom Nixonom, sa bezvremenim pjevačem Frankom Sinatrom za vojstvo, sa možda najšarmantnijom američkom damom Sofijom Loren, sa Sir Rogerom Moorom, glumcem James Bondom i svecem Simonom Templarom, kome je uostalo, sjećamo se svi fizički jako nadalje. Neću danas pričati o tome koliko ti značiš za televiziju, jer to svi znaju, ne samo mi ovdje, nego svi vraci na kraju. Neću govoriti ni o tome, o ljubavi tvojoj tihanina, jer i to svi znamo, a i svi vraci na kraju. Govorit ću zapravo koliko značiš meni. Kako mi je bilo 1980. kad sam prvi put kao mlada djevojka došla na televiziju, poznala te, iako sam već prije, kao i mnogi od nas, bila veliki ljubitelj i obožavatelj nedjeljnog popodneva, kad se obitelj skupljala i svi smo gledali tu fenomenalnu emisiju. 80. je krenulo naše poznanstvo, a preraslo je u prijateljstvo kasnijih 80. i 90. na onim prekrasnim turnejama Brodu po Jadranu, gdje si bio s nama i gdje si uživao u glazbi i volio si glazbenike i cijelio si naš posao. Evo izgovorim, ti ćeš biti u mojim mislima. Hvala ti na tome što si zaista s ljubavom mi dala savjete i kritike i nekako... Sad to mi je bilo i jako, jako lijepo pročitati jako puno prekrasnih riječi, prekrasnih priča koje su se sad kad je Saša otišao dokazalo u stvari koliko je Saša bio obljubljen i istinski voljen od vrlo širokog kruga i različitog kruga ljudi. Promatrajući kako si živio svoj život, naučio sam da imamo izbor kako ćemo režirati svoj životni film. Iz bezbroj dobrih i loših životnih iskustava. I slika koje uglavnom i ne možemo birati, a sve s ciljem da, usprkos svim životnim teškoćama i izazovima, taj životni film na kraju bude smislen i sreći.